rodio sam se ponovo. I zato ljudi, nikad ne gubite nadu. Ja. Nikad ne gubite nadu. Još jedna topla ljudska priča dobila je svoj sretan rasplet. Hrvatski ratni vojni invalid Dragan Čobanski, nakon što je 1. listopada trebao biti deložiran iz stana u kojem je boravio dugi niz godina, ali i pritiska našeg medija na gradsku upravu, proveo je svoju prvu noć u novom, toplom domu. Pa u ovom trenutku ne mogu naći riječi zahvale za sve oni koji su u institucije i pojedinci uskočili u ovoj cijeloj priči. Nisam očekivao, stvarno. A srce mi je golemo, toliko je golemo da ga ne možete ni vidjeti. Puno je emocija na srcu koje je teško pretočiti u riječi, kao što je puno onih koji su sudjelovali u ovoj priči. Posebnu zahvalu uputio je tatama iz Facebook grupe Tata je tata, koji su kroz preseljenje bili uz njega i pokazali humanost na djelu. To stvarno nemam riječi, jer to samo srce može reći. Riječi ne postoje zato što su oni učinili. Dodaje i kako je kroz godine bilo teško nositi se sa svim problemima kroz koje je prolazio. Znači, bio sam totalno u depresiji. Čak sam imao ponekad i razmišljao o suicidu, što je istina. Osjećam se ko da počinjem ponovo živjeti, ali ovo je stvarno nešto nevjerovatno. Ja. Poruku je uputio i svima onima koji još uvijek proživljavaju iste probleme. Uvijek se treba nadati. Ja bih svakome poručio da se nada i da onaj da traži sreću i normalno da budemo svi dobri jedni prema drugima. Je. Jer sve će doći na svoje. Je. Jednog dana moraju. Čobanski je pokrenuo i zanimljivu akciju u kojoj svaka osoba koja prvi put uđe u njegov dom mora ostaviti simboličnih 5 kuna kako bi, kad se kasica napuni, sav prihod donirao u humanitarne svrhe. U ovoj kasi stane otprilike nekih 1600 kuna. Znači, ona se neće dirat ni otvarat dok se ne napuni, jel? Dodaje i kako bi da nismo zajedničkim snagama pokrenuli borbu za njegovim opstankom, 1. listopada ove godine bio na ulici. Zahvaljuje se svima onima koji su danonoćno pomagali kako bi uselio u svoj novi dom, svim donacijama, prijatelju i suborcu Ivici Ćoriću koji nam se javio s njegovom pričom, Caritasu, ali i Pravoslavnoj crkvi u čijem je vlasništvu stan u kojem je živio, a koja je, kaže, ipak imala razumijevanja.